Moje ime je Jan i ja radim kao asistent na Zavodu za farmakologiju Medicinskog fakulteta u Zagrebu. I na Hrvatskom institutu za istraživanje mozga. Kao asistent, dio radnog vremena provodim u radu sa studentima, dok se drugi dio radnog vremena bavim znanstvenim istraživanjima. A ono što mene posebno zanima u istraživačkom radu je proučavanje na koji to način naš probavni sustav, odnosno crijeva, komuniciraju s našim mozgom. Probavni sustav možemo zamisliti kao dugačku cijev, čija je glavna funkcija probava hrane i apsorpcija hranjivih tvari, te izlučivanje štetnih tvari iz našeg organizma. Kako bi probavni sustav mogao što uspješnije probavljati hranu i apsorbirati hranjive tvari, njegova je stjenka obložena stanicama koje nazivamo enterociti, a čija je primarna uloga uzimati hranjive tvari iz onoga što pojedemo. Da bi enterociti mogli uspješno uzimati hranjive tvari, ispod njih se nalaze mišićne stanice koje im pomažu gibati se, te neuroni koji pomažu koordinirati funkciju jednih i drugih stanica da bi što uspješnije obavljali svoju zadaću. Ovaj cijeli kompleksni sustav pod direktnom je kontrolom mozga putem dugačkog živca koji se naziva živac vagus, odnosno živac lutalica. Međutim, mozak ne kontrolira samo rad crijeva, već i iz crijeva dobija nekakve signale. Pa tako recimo, kad pojedemo neku hranu koju jako volimo, putem živca lutalice do mozga dolazi signal da smo baš pojeli tu hranu koja nam se jako sviđa. Osim stanica o kojima sam vam malo prije pričao, u našem se probavnom sustavu nalaze i brojna mala čudovišta, gljivice, bakterije i virusi, koje sve skupnim nazivom nazivamo mikrobiota, a koji su baš kao i naši enterociti putem živaca direktno povezani s našim mozgom. Kako bi probava u crijevu bila što uspješnija, ukupna površina našeg probavnog sustava mora biti što veća. Pa tako, kada bi pokušali ispeglati stjenku našeg probavnog sustava, njegova bi ukupna površina zapravo bila velika kao trg Bana Jelačića. Putem ove ogromne površine, s našim je mozgom svakog trenutka u kontaktu oko 100 milijuna neurona i čak milijun puta više mikroorganizama. Ove stanice iz probavnog sustava svakog trenutka našem mozgu šalju milijune signala koji putuju putem živca lutalice. U budućnosti bolje razumijevanje ove komunikacije između mozga i probavnog sustava moglo bi nam pomoći bolje shvatiti kako nastaju neke bolesti i kako ih liječiti.